Engleski velikan došao na utakmicu Osijeka i Istre. Evo koga je gledao. Bio je treći najskuplji izlazni transfer Osijeka, a sada je službeno bez kluba. U Dinamu najavljen remont na kraju sezone, evo nešto o odlascima i dolascima, pa i o samom dolasku Mihaela Žapera. Hajduk već predstavio novi dres za narednu sezonu. Borba za naslov prvaka u prvoj HNL je i dalje napeta, ali sada je i u drugoj. Rudeš srušio Varaždin, te se uključio u borbu za prvu HNL. I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu serijala HNL Vijesti. Vratit ćemo ovaj serijal pod ovim imenom i nekako više u formatu nekih vijesti, jer mislim da ste to najviše podržavali, odnosno da vam se to najviše svidjelo, a ne nekako baš detaljni pregled kola, tako da ćemo se bazirati više na samim vijestima. Naravno da ću ja dati neko svoje mišljenje, te ćemo proći kroz sva događanja narednog kola, kako prve, pa evo i u današnjem videu i druge HNL. I naravno nekim transferima i stvarima koje bi se mogle dogoditi. Za početak, prije nego što krenemo, ostavite like na video, pretplatite se na kanal, a mi sad možemo krenuti na video. Idemo od početka kola, a u prvoj utakmici 33. kola Hajduk je slavio na Poljudu protiv hrvatskog dragovoljca rezultatom 2-1. Utakmica u kojoj je bila obilježena suđenjem, i suđenje je prva tema ove utakmice, o tome neću previše. Bila je to utakmica u kojoj hrvatski dragovoljac odigrao zapravo sasvim dobru utakmicu i nisu uopće izgledali toliko loše, imali su čak neke konkretnije prilike. Ali Hajduk je na kraju slavio 2-1, Kalenić je načeo mrežu već na samom startu utakmice kada je Hajduk izgledao puno bolje, ali potom Prigan je smanjio na 1-1 i tako je bilo do samog kraja, dok Livaja nije prekinuo svoj post te postigao pogodak za 2-1 i ostavio Hajduk u borbi za naslov. U toj utakmici valja spomenuti da je Rokas Pukštas debitirao za Hajduk, to je talentirani Amerikanac, a također je i pred kraj susreta, čini mi se, i Brajković debitirao ušavši s klupu. Tako da je Hajduk dobitnu kombinaciju ostvario 3 boda te je dao priliku nekim mlađim igračima čije vrijeme tek dolazi. Valja napomenuti kako je hrvatski dragovoljac službeno sada ispao iz prve hrvatske nogometne lige. Nogometaši Dragana Tadića nisu uspjeli u svojoj namjeri, a to je da prođu neokrznuti Splitom, te da onda u zadnje 3 utakmice pokušaju slaviti u sve 3, gdje imaju malo doduše lakši raspored, odnosno ne igraju protiv velike četvorke, i gdje bi nekim čudom možda mogli izboriti ostanak, no to se na kraju nije dogodilo. U drugom dijelu sezone odigrali puno bolje, ali to na kraju nije bilo dovoljno, budući da je prvi dio sezone prošao dosta loše. Iduću utakmicu odigrali su Slaven Belupo i Gorica. Drama je bila u Koprivnici, 15 minuta nadoknada je VAR cirkus, je kod nas postalo normalno, ali ono što valja spomenuti da je Slaven Belupo preokrenuo utakmicu nakon pogotka Hrvoja Babeca i nakon nekako Slavena koji nije pokazivao da ide po taj preokret, a zapravo na kraju statistički kad vidimo zapravo su i bili dosta uvjerljivije i bolji, a pogotke su postigli. Hrvoja Babec prvo za Goricu u 19. minuti, a onda je potom uslijedio preokret Krstanović u 72. te u 81. Tomislav Božić. Time da je i Gorici poništen pogodak u 96. za 2-2, pa onda i za 3-1 u 105. Hanselu zapati. Slaven je tako prekinuo post još od 15.2. kada nisu slavili, tada su slavili protiv hrvatskog dragovoljca. Šibenik je dočekao Rijeku, a bome, bilo je svega i svačega na toj utakmici, čak 8 golova smo vidjeli našu Bičevcu. Ovo je cijela jedna Rijekina sezona u jednoj utakmici bila. Dakle, nezaustavljiv napad Rijeke, već prva akcija, prvi predivan pogodak Drmića u 12. minuti, lijepo izigrana akcija. A onda Šibenik s dva poteza preokreće utakmicu, prvo Mesa u 27. pa u 35. Grezda. Već u 37. Pavičić vraća na 2-2, tako se otišlo na poluvrijeme. Na ulazu u drugo poluvrijeme Krešić odmah u 50. zabija za 3-2. Potom još Drmica svoja dva pogotka doveo Rijeku u već sada veliko vodstvo i znalo se tko će slaviti u ovom dvoboju, ali Karlo Bilić u 80. minuti, odnosno 79. smanji rezultat na 5-3 i dovoljno reći da je to bila utakmica u kojoj obrane apsolutno nisu briljirali, ali zato napad je. A nakon te utakmice Goran Tomić je izjavio: "Ovaj film smo gledali već dosta puta. Mislim da smo odigrali odličnu utakmicu, u fazi napada stvorili bezbroj prilika i već na poluvremenu trebali otići ne s 2-2 nego s više od jednog gola prednost. Prejednostavno primamo golove i time smo Šibeniku dali vjetar u leđa. To su negativne stvari koje nam se ponavljaju, a s druge strane smo pokazali karakter i dobru igru te zasluženo pobjedili." Naravno, Goran Tomić je i najavio Hajduk,
Ne onaj u finalu kupa, ali ovaj koji dolazi na Rujevicu iduće kolo. Sad imamo 8 dana za pripremu jadranskog derbija na Rujevici, odmah danas pozivam navijače da napune stadion, jer igrat će se jedna velika utakmica, a mi ćemo s naše strane napraviti sve da pobjedimo, pa zajedno nastavimo taj trijumf. Inače u toj utakmici Rijeci neće puno značiti, Rijeka može loviti i hvatati tom pobjedom možda Osijek na trećem mjestu, neće to ništa puno značiti na kraju što se tiče Europe, ali će Hajduku značiti to jako puno, jer Hajduk mora dobiti sve naravno do kraja, pa i taj derbi s Dinamom i navijati za Osijek da pobjedi Dinamo i onda Hajduk stvarno ima već dosta zanimljive šanse ukoliko bi se to poklopilo, a znamo unaprijed da neće jer nepredvidiva je liga jednostavno i to ne znači da nema šanse, ali nije izgledno. Osijek Istra 2-2. Utakmica u kojoj se očekivala pobjeda Osijeka, na kraju navijači Osijeka ju nisu dobili. Bila je to utakmica u kojoj smo vidjeli prednost Osijeka 2-0, a onda su primljena i dva gola, pa je na kraju završeno 2-2. Tri od četiri gola su bile neke greške i neki odbijanci. Oba odbijanca zabila je Istra, a za 1-0 zabio je predivno Lovrić iz slobodnog udarca. I nekako na kraju rasterećena Istra već svakako u ovu utakmicu je ušla dovoljno dobro da Osijeku uzme bod. Ova je utakmica kako Osijek nije smio kiksati, sada je već u dosta nezgodnoj situaciji, ali ono što ide u prilog da i Osijek i Hajduk međusobno igraju za sebe, odnosno i jedni i drugi će igrati protiv Dinama i jedni i drugi trebaju pobijediti prvo za sebe pa i za ovog drugog, tako da bit će se zanimljivo vidjeti kako će se to odviti. Na sve to Lovrić ispričao navijačima, kao imali smo dobar ulazak pa prelagano i malo nesretno primili taj gol. Čeberko se poskliznuo, a ta situacija okrene cijelu utakmicu. Još je nadodao naravno da derbi ne gubi draž, idemo što bolje igrati, nadigravati se, nije bitno je li za titulu ili je već gotova priča, idemo dati sve od sebe, tko ne voli pobijediti. Idemo sada do zadnje utakmice ovog kola, Lokomotiva Dinamo 1-1. Iskreno iako sam očekivao da će to biti utakmica u kojoj će Dinamo onako rutinski pobijediti, bome nije bilo tako. Iako su u konačnici bili samo s obje strane jedan udarac u okvir i jedan gol sa svake strane, moram reći da iskreno Lokomotiva pregazila Dinamo u tom prvom poluvremenu, što sa šansama, jednostavno Aliu je bio maestralan. Dok u drugom poluvremenu naravno Lokomotiva je ušla s određenim povlačenjem, a Dinamo je to kaznio, odnosno sretno došao do tog pogotka, jednostavno znao sam da će se nešto dogoditi, da će se neko negdje poskliznuti u ključnom trenutku jer je takva kiša bila. Iskoristili su to nogometaši Dinama koji su napravili dobar pritisak nakon što je Nevistić ispala lopta, ali Mersina je u pokušaju da izbaci loptu pogodio Soldu koji je pogodio vlastitu mrežu, tako da Dinamo sretno došao ovdje do bodova, ali evo, utakmica u kojoj se ne očekuje nikako kiks Dinama koji se ponovo dogodi već ne znam koji put ove sezone, ali očito, evo, Hajduk pobjedi, ali Hajduk nije bio direktno sad tu, Hajduk se samo sad ponovo priključio, a Osijek koji je baš sad trebao stisnuti, iskoristiti ovo, još se približiti i onda u derbi ući s velikim nadanjima s time da ako tu pobjede da su čak prvi, uvijek kad treba taj neki iskorak napraviti, oni svi kiksaju, tako da Dinamo može odigrati sve neriješeno do kraja, Dinamo jednostavno nekako će završiti prvi, to je nekako moje mišljenje, ali ajde treba vidjeti što nas očekuje. Što se tiče druge hrvatske nogometne lige, Rudeš je apsolutno uništio Varaždin rezultatom 3-0, čak nisu i suđena neka dva možda i penala, jedan sigurno, a za ovaj drugi nisam sad siguran, pošto nisam baš skroz gledao utakmicu, ali ono što je sigurno nakon što su bili otpisani i nakon što su 5 bodova zaostajali za Varaždinom, nogometaši Rudeša su ovom pobjedom sada zakomplicirali znatno taj nastavak sezone jer su sada na 2 boda od proplasiranog Varaždina, a još je 4 kola do kraja. Hajduk je predstavio nove dresove za sljedeću sezonu, iako i dalje još ima vremena za to, Hajduk je domaćim dresovima odlučio već sada oduševiti svoje navijače. Slobodno pišite vi u komentare kako vam se čine dresovi, mislim to je tipično Hajdukovo bijelo, uz naravno neke sitne detalje koje se naravno vide kad pogledate dres, iskreno uopće nije loš, meni je sasvim ok, meni se sviđa. Idemo sada do Dinama i u veliki remont koji bi Dinamo mogao krenuti, pa da vidimo oko tih nekih igrača koji se spominju oko dolaska u Dinamo. Jedan je Mihael Žaper koji se naravno pojavila informacija da bi uz Nenada Bjelicu Žaper došao u Dinamo. Ukoliko bi Bjelica došao u Dinamo, što ne znam koliko je realno, ukoliko bi Bjelica došao u Dinamo, onda je očigledno da bi Žaper mogao doći naravno i s njime. Dao informacija da cijena koju Osijek traži neće biti ispod 3,5 milijuna eura. A ono što je sigurno je da je on istaknuo da Žaper ima ponude i iz Bundeslige i Serie A, da je vjerojatno da će otići u inozemstvo, ali definitivno da interes Dinamo postoji, sigurno postoji.
Iskreno, Dinamo ima dosta veznjaka, jedino ako slijede odlasci na ljeto pa se već pripremaju, ali i još jedan koji se već i prije povezivao s Dinamom, sada se ponovno povezuje, riječ je o veznjaku Bečkog Rapida, 22-godišnjem Robertu Ljubičiću koji je svoju pozornost na Dinamove skaute skrenuo na utakmici između Rapida i Dinama u Europskoj ligi. On bi bio jeftiniji od Mihajla Žapera, zato na Maksimiru i dalje razmišljaju i o njemu. Što se tiče odlazaka, dosta je izvjesno da mi Abergojak mogao napustiti Dinamo, nije ni čudo jer u nekim utakmicama u kojima i nije bio najspreman, igrao je u Dinamu i nekako sve nalaže na tome da ga Dinamo želi i njemu pomoći i sebi jednostavno i da želi napraviti Gojaku taj korak u naprijed, odnosno jednostavno da žele prodati Abergojaka, tako je to djelovalo, nije imao najveću minutažu na svijetu, ali je dosta zapravo utakmica i odigrao, iako i nije bio baš najspremniji, tako da sigurno će biti nekih interesa za njega. Što se tiče najboljeg strijelca lige, sada je sve jako neizvjesno. Livaja 23, Drmić 21, ostala su još 3 kola do kraja, a Drmić kaže zašto ne bih uhvatio Livaju. U nedjelju očekujem jedan vatreni borbeni jadranski derbi. A Drmić je izjavio, mogu reći da sam uvijek gladan i željen pogodak. Ja uvijek volim reći da je sve moguće, zašto ne bih stigao Livaju. No ja doista ovisim o svojim suigračima, bez njihove pomoći sigurno neću biti najbolji strijelac lige. Meni oni trebaju, to se pokazalo protiv Šibenika. Dali su mi sjajne lopte, a ja sam svoj posao odradio. Bio je treći najskuplji transfer, izlazni transfer u povijesti Osijeka, a sada je službeno i bez kluba. Naravno riječ je o Ante Majstoroviću koji je dres Osijeka zamijenio Kinom. Još u siječnju ove godine počeli su na raskidu ugovora, sada se on i dogodio. A što se tiče njegovih potpisa za neku drugu momčad ili možda povratka u HNL-u, zasigurno ništa do kraja sezone budući da je izvan stroja jer je ozlijeđen, ali potom će biti zanimljivo vidjeti hoće li se na ljeto vratiti u HNL. I idemo do zadnje novosti za ovaj video, a to je senzacijalan transfer. Engleski velikan daje 10 milijuna eura za mladog hrvatskog napadača. Navodno je jučer čelnik West Hama pratio Dijona Drenu-Belju, riječ je o Steve'u Potsu. On je jedan od skauta West Hama, a glavni razlog njegovog dolaska bio je Osijekov napadač na posudbi u Istri, Dion Drena-Belju. Svi koji pratite, ne moram ništa više manje govoriti o Belji. Napadač koji koristi svoje minute u Istri, koji zabija golove, koji pokazuje da je iznimno talentiran, dosta visok za napadača, odličan goal getter i zasigurno da će biti interesa za njega kao što i sada već ima. S obzirom da Osijek baš ima i problemu s napadačima, vjerojatno je to razlog ako ne osvoje titulu zašto je nisu osvojili, a bit će zanimljivo vidjeti hoće li Belji dati priliku iduće sezone ili bi već on odmah mogao promijeniti sredinu, a Osijek ga mogao dobro utržiti. Navodno, da bi West Ham krenuo s ponudom od 6 milijuna eura za Dijona Drenu-Belju. Koliko bi taj potez bio dobar za njega? Pa vjerojatno ne bi, ali to je nešto što mi ne možemo utjecati, ne možemo znati kakav je netko u glavi, ali treba vidjeti što će se dogoditi na kraju sezone. I ništa, to bi bilo to od ovog videa, se nadam da ste vi uživali, te da vam se svidio novi format videa. Ako je, ostavite like, pretplatite se na kanal, obavezno mi pišite što mislite u komentare, a mi se vidimo naredni put, do tada pozdrav!